Prošlo je više od 50 dana kada smo šetali do Bundeka i stana, a sad s balkona prvog kata gledam ljude s maskom oko vrata. Gledam ljude s maskom oko vrata. Susjedi susjeda, razgovor na 2 metra, nema galame, ni radosti iz svijeta. Palim televizor, znam što će biti, opet korona, do kada će trajati, opet korona, do kada će trajati. Prošli smo svašta, ratove i gladi, vjerujem u naš stožer da zna što radi. Slušajmo samo Beroša i ekipu i preboljet ćemo ovu nepoznatu gripu. Slušajmo samo Beroša i ekipu i pobijedit ćemo ovu nepoznatu gripu. Ostani doma, ostani doma. Ostani doma.